Znaš ono kad vam Bog kaže da čekate na njega, to znači ući u Božju volju. Kad ti Bog obeća ovo i ono, i dići će ti službu i obitelj i udaćeš se i dobit ćeš djecu i dobit ćeš posao i sve ti Bog kaže šta će ti sve dat i onda ti kaže sjedi i čekaj. Kako da sjednem i čekam, Gospode? Mi smo navikli da uvijek mi nešto još radimo umjesto Gospodina. Sjedi i čekaj, ali nemoj čekati tako da sjediš i gledaš fudbal, serije i televiziju ili društvene mreže, nego se pripremaj dok čekaš, kapacitiraj se dok čekaš, puni se Božjom riječi dok čekaš, blagoslivljaj druge dok čekaš. To je čekanje na Gospodina, to je biti u njegovoj volji. Nije lako, ali može se, moramo.